Gdje Severina snimi editorijal, tu trava više ne raste. Osim ako ga snima u prekrasnom dvorcu koji je i nju i njezinu ekipu ostavio bez daha. Mi smo bez daha ostali vidjevši fotografije, a danas vas vodimo iza kulisa ovog nesvakidašnjeg snimanja. Priča Dorijana Klarića. Prekrasni dvorac Mokrice u Sloveniji i još ljepša Severina u novim večernim haljinama modnog brenda Estare Culto. Priznajte, ovo je idila kakva se rijetko viđa. Snimanje modne kampanje pretvorilo se u pravi jednodnevni užitak, kako za glavnu zvijezdu, tako i za njenu vjernu ekipu. Pa bilo je sjajno, stvarno sjajno, doduše i zahtjevno, jer smo zaista imali dosta posla, ali ono, kako sam ja dala sve o sebe, tako i ona i asistenti, znači cijeli tim je bio na okupu i ono, kada svako od nas sve najbolje, znači da postavite kako funkcionira. Severina uza se ima pravi tim stručnjaka, pa doista u djelo može provesti ono staro hollywoodsko pravilo, šutjeti i biti lijepa. Ipak prijedlozi su uvijek dobrodošli, jer Seve na kraju krajeva i nakon 20 godina na estradi doista zna što je za nju najbolje. Uvijek je dobrodošla sugestija sa strane, tako da nema nikakve ljutnje, nema petljanja, već jednostavno ono, dogovaram se, ili ako mi ona ima nešto za sugerirati, sugeriram i ja prihvatim ili eventualno ne prihvatim, ali jednostavno to tako teče spontano i prirodno da ono, posao se obavi na najbolji mogući način. Biljana Gaurina sa Severinom radi već 6 godina, a osim mnogobrojnih fotografija za pamćenje, veže ih i pravo prijateljstvo. Sve kao i inače kad su u pitanju suradnje i snova, počelo sasvim slučajno. Suradnja počela prije nekih 6 godina, sve se onako dogodilo vrlo, vrlo spontano. To što sam u Maribor snimila je i tako je počela suradnja. Znači, svidjelo se fotografije i to je tako krenulo do dana današnjeg. Sandra zbog privatnih razloga nije mogla doći na snimanje taj dan. Mi smo imali već dogovoren studio, svi smo bili nekako na stand-by-u i ja sam se sjetila Biljane. Možda nas veže, dobro, i to neko prijateljstvo, s obzirom da smo obje iz Dalmacije. Znači, vrlo sličan mentalni sklop i mislim da je to jedan od, ajmo reći, faktora da smo možda malo ipak ono, bliske. Njihova bliskost osjeti se u dobrim fotografijama koji prije službene objave osvajaju domaću medijsku scenu. Za haljinama koje Seve nosi, Hrvatice su se već pomamile. Iako nam je svima jasno da su u ovim jedinstvenim kadrovima haljine zapravo sporedna stvar.